nekretninu, ali nemam para, nisam ono radi toliki. Ali da, nekako, pa šta je da zapravo kod Splita, ono što mene fascinira, privlači, zapravo evo sve predstave koje se radio od Maluša, Đava, do Poskoka, do Lepurice, znači tu HNK, su zapravo splitske predstave sa splitskim duhom, jer vjeruju da je vrlo često potrebno neko svježe oko izvana. Jer Spličani kad pričaju jedni o drugima, znate i sami da nisu uvijek blagonakloni jezikom, nego nikada i da će svakom, ja pogotovo susjedu naći i manu i rod, a ne znam, sve to nešto što neko navodi kao potencijalne splitske pod navodnicima mane, nama koji nismo Spličani, nego ovdje dođemo jednom ovako godišnje, zapravo izgleda kao duh i to je šarmantno. I ja nisam nažalost imao priliku raditi, gledao sam ga naravno kao gledatelj Meštara. Ovo je možda najbliže tome da radim sa njime, pa naravno da sam kad sam dobio ponudu, na čemu se zahvaljujem i prihvatio. Evo, u Splitu radim često,